početku našeg savjetovanja po običaju će nam se obratiti predsjednik organizacijskog odbora 13. savjetovanja Hrvatskog oporavka SIGRE, dr. Tomislav Plavšić. Tomislav, izvolite. Dame i gospodo, drage kolegice i kolege, sve vas srdačno pozdravljam i želim vam dobrodošlicu ispred organizacijskog i tehničkog odbora na 13. savjetovanje Hrvatskog oporavka SIGRE. Za početak treba napomenuti dakle, da su za nas mjeseci priprema, stoga bi iskoristio ovu priliku te se posebno zahvalio i svim članovima organizacijskog i tehničkog odbora, ali isto tako i svim predsjednicima, tajnicima i svim članovima studijskih odbora koji su uložili veliki trud da bi sve bilo spremno na vrijeme. Ove godine imamo rekordan broj prijavljenih referata, 231, raspoređenih već uobičajeno u naših 16 studijskih odbora, od toga 6 studentskih referata po prvi puta na savjetovanjima Hrvatskog oporavka SIGRE. Nadalje, imamo rekordan broj prijavljenih sudionika, 720, zatim 30 sponzora i isto tako 5 sponzorskih predavanja. Dakle, mogu sa zadovoljstvom ustvrditi da je po svim pokazateljima ovo najuspješnije savjetovanje Hrvatskog oporavka SIGRE do sada. Isto tako, treba napomenuti da je organiziran i tehnički posjet vjetroelektrani Pometeno brdo i transformatorskoj stanici Konjsko sa pokaznom vježbom spašavanja sa stupa. Eto, za ovaj kratki uvod, toliko. Želim vam svima ugodan boravak i uspješan rad na savjetovanju. Sada molim gospodina Miroslava Mesića, predsjednika Hrvatskog oporavka SIGRE, da otvori 13. savjetovanje. Cijenjeni uzvanici, dragi gosti, dame i gospodo. Svake dvije godine, početkom studenoga, pa tako i ovoga puta, tradicionalno se okupljamo na našim savjetovanjima kako bi razmijenili iskustva i sagledali pravce razvoja na različitim poljima energetskog sektora. Ove godine, kao što ste čuli, bilježimo rekordni odaziv na savjetovanje, što potvrđuje aktualnost i dobar odabir tema i sadržaja savjetovanja, ali i pojačano zanimanje stručne javnosti u energetici. Veliki odaziv također potvrđuje pozitivna kretanja i povećani interes za aktualni trenutak i budućnost energetike u našoj zemlji, što je svakako dobra i pozitivna poruka. Energetski sektor kao jedna od najvažnijih sastavnica gospodarstva suočen je s brojnim izazovima koji su donijeli otvaranje tržišta, zajednička pravila na razini Europske unije, te pojava novih subjekata i njihovih međusobnih odnosa. U tom pogledu, u brojnim stručnim krugovima, prevladava mišljenje da u tranziciji energetskog sektora u našoj zemlji nisu učinjene veće pogreške. Prije dvije godine je donesen takozvani zimski paket Europske unije Čista energija za sve Europljane, u čijem su fokusu pitanja sigurnosti opskrbe energijom, daljeg povećanja udjela obnovljivih izvora energije, prekograničnog interkonektivnog povezivanja sustava i tržišta, te povećanja energetske učinkovitosti. U tom smislu pred nama su novi izazovi i pogledi na pitanja strukture i dostatnosti vlastitih izvora energije i optimalne strukture dobave električne energije, kao i problematiku dalje integracije obnovljivih izvora energije u sustav. Kao što je poznato, u skoroj budućnosti nas očekuju donošenje ključnih strateških dokumenata u energetici, kao što su strategija niskougljičnog razvoja Republike Hrvatske do 2030. s pogledom na 2050. godinu i strategije energetskog razvoja Republike Hrvatske koji će odrediti smjernice daljeg razvoja energetike u našoj zemlji. Upravo ovih dana se intenziviraju aktivnosti na izradi strategije energetskog razvoja Republike Hrvatske, pa je i naše savjetovanje odlična prigoda da se dodatno naglasi važnost ovog dokumenta za energetsku budućnost i potreba uključivanja u njegovu izradu svih relevantnih subjekata energetskog sektora. Ključ uspjeha je održivi razvoj energetike na državnoj razini kao rezultat sinergijski usklađenih razvoja pojedinačnih područja u energetici u našoj zemlji. Čvrsto smo uvjereni da će tome doprinijeti i naše trodnevno savjetovanje kroz aktualne teme, izlaganja cijenjenih autora, stručne rasprave i prezentacije naših uvaženih sponzora,
te sudjelovanje velikog broja stručnjaka iz svih područja energetike kojima se ovim putem zahvaljujem na angažmanu i želim uspješan rad. Ovime 13. savjetovanje Hrvatskog ogranka SIGRE proglašavam otvorenim. Poštovani gospodine Mesiću, poštovano predsjedništvo, kolegice i kolege, zadovoljstvo mi je da vas mogu pozdraviti u ime sponzora. Sponzori na SIGRE-u nisu samo sponzori. Dakle, ljudi iz poduzeća koji su sponzori su istovremeno i sudionici, istovremeno su i oni koji djeluju i rade u SIGRE-u i na neki način i pripomažu pri organizaciji SIGRE-a. A nakon toliko godina mnogi su se i međusobno prijateljski povezali, tako da SIGRE za sve nas ima više dimenzija od osobnih, prijateljskih, stručnih, poslovnih, pa i širih društvenih. I ta šira društvena dimenzija bi svakako trebala biti i jače zastupljena. Naime, čuli smo spomen obnovljivih izvora i restrukturiranje energetskog sektora koji je krenuo prije 15 godina. U tehničkom smislu malo je zemalja uspješno to tako provelo kao što je to provedeno u Hrvatskoj. Ali u širem društvenom smislu, a to ne bi se moglo reći. Moglo bi se čak reći da je među neuspješnijim modelima koji su primijenjeni. Ali tako je kako je, na tome što je bilo trebalo bi se naučiti. Mi se danas sučeljavamo i sa drugim nekim izazovima koji su ispred nas. Mislim da se moramo poučeni iskustvom više angažirati na nekim društvenim kretanjima koja se dešavaju. Jedno od njih je i iseljavanje naših mladih ljudi, pa se postavlja pitanje za koga mi stari radimo. U drugim državama, od Brazila, Indije, Kine, pa vidim i nekim afričkim zemljama, na tragu je model ekonomskog sustava. Dakle, od velikih poduzeća, velikih subjekata se traži da budu oni koji će zapošljavati i stvarati novu vrijednost u vlastitoj domovini, a kapital koji je vlasnik tih poduzeća nije bitan. Bojim se da se mi nismo dovoljno na tom planu angažirali, pa između ostalog imamo i ovaj odliv mladih ljudi. Zato bih vas ja molio da se dobro razmisli i da se vidi da li treba uvesti i te društvene teme na naše skupove, kako i na koji način da i mi ispunjavamo svoju širu društvenu ulogu. Mi jesmo prije svega tehničari i jesmo prije svega osoblje koje tehnički radi. Ali svi smo mi i društvena bića, imamo društvenu odgovornost. U ime svih sponzora najsrdačnije se zahvaljujem i gospodinu Mesiću i predsjedniku i predsjedništvu SIGRE-a ovdje prisutnom. Hvala lijepo. Evo, zahvaljujemo gospodinu Darinku Bagi i najavljujem kao sljedeći koji će pozdraviti skup predsjednika Hrvatske komore inženjera elektrotehnike, kolegu Željka Matića. Kolega Matić, izvolite. Poštovani gospodine predsjedniče, poštovano radno predsjedništvo, uvaženi gosti i uzvanici, dame i gospodo. Srdačno vas pozdravljam ispred Hrvatske komore inženjera elektrotehnike i u svoje osobno ime. Osjećam se posebno počašćenim pozivom da sa svojom delegacijom prisustvujem ovom značajnom stručnom skupu. Kao i uvijek, naglašavam jako dobru suradnju Hrvatske komore inženjera elektrotehnike i Hrvatskog ogranka SIGRE. Razvoj suvremenog društva bitno ovisi o inženjerima. Tehnologija danas oblikuje društvo, a inženjeri su među glavnim sudionicima u tom procesu. Stoga današnji i budući inženjeri
moraju preuzeti tu ulogu i odgovornost u promjenjivom okruženju kojem dolazi do ubrzanog rasta novih tehničkih znanja. Inženjerstvo je pokretač društva znanja, a nadolazeći izazovi učinit će da inženjerska znanja postanu još traženija. Koristim priliku da ukratko nešto kažem o primjeni BIM tehnologije, Building Information Modeling. Ova tehnologija se sastoji u znatnim poboljšanjima tradicionalnih metoda projektiranja i građenja, čime se smanjuje mogućnost skupih promjena na projektu, manje su potrebe za promjenama, a vlasniku na projektu otvaraju se višestruke mogućnosti pregleda i sudjelovanja. Ovaj proces u konačnici daje podršku analizi, životnom ciklusu i troškovima projekta. Analizi životnog ciklusa i troškova projekta. Hrvatska komora inženjera elektrotehnike će pokrenuti edukaciju primjene BIM procesa u kojem različiti sudionici rade zajedno na stvaranju učinkovitog procesa gradnje. Pri tome ključni faktor BIM-a nije samo trodimenzionalno modeliranje, nego također razvijanje, upravljanje i dijeljenje informacija u prilog boljoj projektnoj suradnji. Očekujte u najskorije vrijeme stručne seminare, treninge i radionice na ovu jako značajnu temu. Republika Hrvatska je značajna u zaostatku u odnosu na razvijene zemlje Europske unije po pitanju primjene BIM tehnologija. To se posebno odnosi na našu struku. Vjerujem da će ovo savjetovanje zasigurno doprinijeti prijenosu novih korisnih znanja kao i konkurentnosti naših inženjera u području elektroenergetike, kako na domaćem, tako i u europskom prostoru. I na kraju, dragi prijatelji, uz još jedan veliki pozdrav, od srca želim uspješan rad 13. savjetovanja Hrvatskog ogranka SIGRE, a svima vama puno zdravlja i uspjeha na privatnom i poslovnom planu. I hvala vam lijepo. Sada pozivam kolegu Kažimira Vrankića da nam se obrati ispred Hrvatskog ogranka SIREDA. Poštovani domaćine, cijenjeni kolegice i kolege, pozdravljam vas u ime Hrvatskog ogranka Svjetske elektrodistribucijske organizacije. U ovoj dvorani je koncentracija energetskih stručnjaka svih profila od tehnike, ekonomije, prava, zaštite okoliša, poslovnih ljudi, kao i predstavnika vlade, državnih institucija nadležnih za energetiku i okoliš. Ovo je najbolje mjesto za predstavljanje problema hrvatske energetike, ali i za predlaganje rješenja. Prošle godine Hrvatski ogranak SIREDA imao je sličan reprezentativan skup u Osijeku sa 400 sudionika. Formirani su korisni zaključci i do sljedećeg savjetovanja 2018. u Opatiji bit će potrebno utvrditi stupanj implementacije tih zaključaka. Kako opisati sadašnje stanje elektroenergetike, bar u onom neke naznake koje se često ne pojavljuju na ovakvim skupovima. Mogu reći, zarobljeni smo u rigoroznom tumačenju EU direktiva glede energetike, zaštite prirode i okoliša, kao i njihovoj primjeni. Možemo reći kako taj neuravnotežen pristup, izostanak dogovora koji treba uvoditi kao općem interesu, ali administrativno-birokratski autizam postaje ograničavajući faktor energetike, pa time i razvoja Hrvatske. U kritičnim situacijama s kakvim smo se počeli susretati prošle zime i ljeta sa vrlo niskim, odnosno visokim temperaturama, kad mnoge države ograničavaju izvoz, smanjuje se i mogućnost uvoza električne energije o kojoj postajemo sve ovisniji. A raspoloživost proizvodnih jedinica i dostatnost snage i energije unutar Republike Hrvatske postaje sve manja. Mnoge termoelektrane su izašle iz pogona, druge će izaći nakon 2018. godine. Zaočekivati je pritiske na promjenu uvjeta rada postojećih hidroelektrana. Uvjeti za gradnju novih hidroelektrana postaju sve stroži, praktično i nemogući. Čime se smanjuje konkurentnost i odbijaju investitori, a državi izmiču značajni makroekonomski učinci kao i vlastiti izvori električne energije. Referentan primjer nam je susjedna Slovenija. Primjenjuju istu regulativu kao Hrvatska, ali je operacionaliziraju na nacionalan i na racionalan način. Primjerice, uzvodno na Savi su izgradili 6 hidroelektrana samo u zadnjih 15 godina. Sada je u postupku izrada strategije, kao što je kolega, ne znam ko, Bago, ili rekao, ona bi trebala biti platforma za postavljanje nacionalnih interesa u energetici, a svi relevantni bi je trebali podržavati i proaktivno sudjelovati u njenom provođenju.
Referat ovog savjetovanja mogli bi biti pragmatični temelji za izradu i provođenje strategije. Evo, na kraju bih još samo čestitao domaćinima na kontinuitetu organiziranja, perfekciji kontinuitetu organiziranja skupova SIGRE-a. U tom smislu želim uspjeh savjetovanju. A sada sa osobitim zadovoljstvom pozdravljam predstavnika regionalne organizacije SIGRE Jugoistočne Europe, magistra Marka Hrasta, inače predsjednika organizacije SIGRE SIRE Slovenije, da pozdravi skup u ime zemalja članica SERCA. Poštovani gospodin predsjednik Miro Mesić, poštovani goste, kolegice i kolegi, pripala mi je velika čast da vas pozdravim u ime regionalnog udruženja Southeast European Regional SIGRE, SERC. Kad smo pre nekoliko godina počeli osnivati tu regionalnu udruženje SIGRE-a, nismo mogli zamisliti da će imati tako velik interes i tako veliko zanimanje za rad u toj velikoj grupaciji. Inače, SERC je danas u udruženje 14 zemlja sa skoro 250 milijuna ljudi, u kojima vlada veliki interes tako elektroenergetike kao i gospodarstva. Ja vam se zahvaljujem, tako i Hrvatskom komitetu, Nacionalnom komitetu SIGRE, kao i vama kao stručnjacima iz Hrvatske koji ste dali veliki prinos na tome da regionalno udruženje danas radi odlično i ima još većeg interesa za budući rad. Pa vas u toj prilici pozivam da se odazovete na poziv naših kolega iz Ukrajine koji će organizirati drugu konferenciju sljedeće godine u 6. mjesecu u Kijevu. U ime svih nacionalnih komiteta i u svom imenu želim vam uspješan rad i puno uspjeha u buduće. Hvala. A sada molim da se skupu obrati predstavnik Hrvatske energetske regulatorne agencije, dr. Mićo Klepo. Kolega Klepo, izvolite. Poštovani gospodine predsjedniče, radno predsjedništvo, cijenjeni uzvanici, dragi kolege, dame i gospodo. Čini mi veliku čast da vas mogu pozdraviti u ime Hrvatske energetske regulatorne agencije, u ime Upravnog vijeća HERA-e i njezinog predsjednika gospodina Tomislava Jurekovića, dakako i u svoje osobno ime, i poželjeti uspješan rad savjetovanju Hrvatskog ogranka SIGRE. Nedavno je Hrvatski sabor usvojio godišnje izvješće HERA-e za 2016. godinu, koje je zapravo značilo 15 punih godina rada hrvatskog regulatora. HERA danas izvršava svoje zakonske obveze i radi u europskom kontekstu, poštujući načela i standarde djelovanja koje su ustanovila udruženja organizacije europskih energetskih regulatora ACER i CER. Dozvolite da samo od ovoga što sam zamislio, a da budem ipak kratak, naglasim samo one sadržaje u kojima se zapravo kasni i što zapravo očekujemo. Kasni se naravno u donošenju odgovarajućih podzakonskih akata i u uređenju zakonskog okvira, organizacije i načina funkcioniranja obnovljivih izvora energije, njihovog, odnosno visokoučinkovite kogeneracije također, njihovog financiranja, organiziranja, da ne spominjem ekobilanične grupe, pomoćne usluge sustava i uravnoteženje. Završno, Europska komisija krajem 2016. godine predstavila paket mjera i propisa iz zimskog paketa. Ono što bih želio naglasiti da se očekuje rekonstrukcija, promišljanje, uređenje i u Hrvatskoj, odnosno sve obveze koje nas slijede, a koje se dominantno i prvenstveno tiču prava i regulatornih ovlasti.
ja bih bio slobodan pozvati vas da u buduće ili u skoro vrijeme posvetimo puno veću pozornost, jer te regulatorne ovlasti sigurno će biti osnažena, a uloga regulatornog tijela dignuta na višu razinu, što znači i puno veće zahtjeve i puno veće obveze i za regulatorno tijelo i za sve nas, odnosno industriju i sve sudionike. Zahvaljujem vam na pozornosti. Sada pozivam da se skupu obrati gospodin Zdeslav Čerina ispred uprave Hrvatskog operatora prijenosnog sustava HOPS-a. Zdeslav, izvolim. Poštovani uzvanici, kolegice i kolege, zadovoljstvo mi je da vas mogu pozdraviti ispred Hrvatskog operatora prijenosnog sustava na otvorenje ovog 13. savjetovanja Hrvatskog ranka SIGRE. Kako je poznato, zadaća HOPS-a je osigurati sigurnost opskrbe električne energije u Republici Hrvatskoj. Tu zadaću obavljamo kroz održavanje opreme, primarne sekundarni sustava, vođenje elektroenergetskog sustava, razvoj elektroenergetskog sustava. Uz to imamo zadaću da uz ostale sudionike razvijamo tržište električne energije u Republici Hrvatskoj. Kako bi mogli obavljati sve ove zadaće, potrebno je stalno educirati naše stručnjake. Jedan od načina njihovog stručnog napredovanja i obrazovanja je sudjelovanje u radu svih studijskih odbora Hrvatskog ranka SIGRE, zatim pisanje stručnih radova koji se objavljuju na ovakvim savjetovanjima i simpozijima. Tako i ove godine na ovom savjetovanju Hrvatskog ranka SIGRE sudjeluje preko 150 naših radnika. Oni će s ostalim stručnjacima u sljedeća tri dana razmijeniti iskustva po specijalnostima kojima se bavi svi studijski odbori Hrvatskog ranka SIGRE. Evo, sad mogu samo zaželiti svim sudionicima 13. savjetovanju uspješan rad. Hvala. Ispred Hrvatske elektroprivrede, jednog od domaćina ovog savjetovanja, obratit će nam se predsjednik uprave, magistar Perica Jukić. Kolega Jukić, izvolite. Posebno mi je zadovoljstvo da mogu svoje ime, u ime Hrvatske elektroprivrede, pozdraviti cijenjeno predsjedništvo Hrvatskog ranka SIGRE-a na čelu sa kolegom Mesićem. Također, zadovoljstvo mi je da mogu pozdraviti pomoćnika ministra, gospodina Valižića, župana, gospodina Pauka i sve vas cijenjene kolegice i kolege. Na početku volio bih istaknuti što sam svaki put na ovakvim konferencijama da se radi o elektroenergetskim sustavima i da unutar HEP grupe Hrvatski operator prijenosnog sustava kao neovisni operator izuzetno kvalitetno surađuje sa Hrvatskom elektroprivredom koja je vlasnik. Posebno me zadovoljstvo da je neovisan u tom cijelom svom sustavu i svom djelovanju ishođenjem tog energetskog certifikata koji je dobiven od regulatornog tijela naše HERA-e i da svi projekti koje Hrvatska elektroprivreda danas razvija, priprema, pa i oni koji su već u radu, ne bi bili realizirani, ne bi bili pripremljeni kvalitetno da nije tako dobra suradnja sa stručnjacima iz operatora prijenosnog, Hrvatskog operatora prijenosnog sustava, a i ostalih kolega koji rade na ovim zahtjevnim projektima. Svjesni smo da danas upravljanje, nadzor i vođenje elektroenergetskim sustavima ima svoju težinu i ima ono što mora proći, a to su ti upravni postupci koji su daleko jako zahtjevni, prvenstveno zbog ekološke mreže koju se danas mora dokazati i zadovoljiti kako bi takovi sustavi mogli zadovoljiti i imati pozitivne utjecaje na ekološku mrežu. Također, nove tehnologije koje su danas na tržištu su zahtjevne i treba u korak to sve pratiti da bi bili učinkoviti sustavi upravljanja, vođenja, pa kako onih postojećih sustava, tako i novih koji se moraju izgraditi. Također bi se osvrnuo na neke značajne projekte koji se razvijaju u Hrvatskoj elektroprivredi, koji su zadnjih godina razvijeni. U tom razvojnom investicijskom ciklusu HEP se fokusirao prvenstveno na obnovljive izvore električnih energije. Prvenstveno tu mislim na revitalizaciju postojećih hidroelektrana i završavamo evo ove godine, početkom iduće godine, kraj revitalizacije najvećeg hidroenergetskog objekta Zakučac. Također smo u pripremi nekih novih projekata kao što je hidroenergetski tehnički sustav Kosinja Senja i vjerujem da će negdje već u drugoj polovici iduće godine započeti prvi građevinski radovi.
U fazi su u probnom pogonu dve kogeneracije na šumsku biomasu u vrijednosti 37 milijuna eura. Također, početkom iduće godine ćemo ugovoriti IPC kontraktora za izgradnju visokoučinkovite kogeneracije u zapadnom dijelu grada Zagreba, Elto Zagreb. Također, u probnom radu je i pogon blok C u Sisku, koji će početkom iduće godine, vjerujem, završiti tehnički pregled i dobiti uporabnu dozvolu. To je samo dokaz da osim obnovljivih izvora, HEP ima i tu baznu proizvodnju, kako sa postojećom termoelektranom Plomin 1 i 2, tako i ovaj visokoučinkovita ta plinska kogeneracijska postrojenja, bez kojih nema stabilnosti sustava. Veliki smo i uvoznici električne energije i smatram da na ovom savjetovanju, uz ove radove koji su prijavljeni, preko 200 radova, da će se dotaknuti te strateške teme i da će otvoriti neka nova područja novih izvora električne energije i komparirati to sve evakuacijom i sa novim elektronskim, odnosno postojećim sustavima, kako bi to sve bilo učinkovito i konačno da Hrvatska krene jednim jačim tempom po pitanju u energetskom sektoru. Na kraju, zahvalit ću se na organizaciji. Hrvatska elektroprivreda i dalje podržava ovu konferenciju i stoji vam na raspolaganju i bit će vam vjerni sponzor i pratitelj. Hvala vam lijepa. Zahvaljujem se kolegi Jukiću na ovim toplim riječima i kao sljedećeg govornika pozivam predstavnika Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, doktora Mladena Zeljka, da se obrati skupini. Poštovani predsjedniče, poštovano predsjedništvo, poštovani pomoćniče ministra zaštite okoliša i energetike, poštovani župane, uvažene dame i gospodo, cijenjene kolegice i kolege, uistinu sam sretan da vas mogu pozdraviti u ime svih članova Znanstvenog vijeća za naftno-plinsko gospodarstvo i energetiku, u ime njegova predsjednika akademika Mirka Zelića i u svoje osobno ime, na ovaj, ja bih rekao, praznik naše struke koji danas obilježavamo svečano, a nadam se da ćemo ovih dana obilježiti ga na dostojan način i radno. Vjerojatno ste uočili jednu razliku u imenu vijeća koje sam napomenuo, pogotovo oni koji su tu redoviti sudionici ovog skupa. Naime, čelništvo Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti je tijekom ove godine spojilo dva bivša vijeća. Jedno se vijeće zvalo Vijeće za energetiku, a drugo Vijeće za naftu i plin. I dobili smo, rekao bih barem po broju članova, jedno mega vijeće. Nadam se da će i rezultati biti primjereni. Svi mi dolazimo ovdje sa određenim očekivanjima. Tvrtke iz industrije, sponzori, ljudi iz stručne i znanstvene zajednice, i ja vam svima želim da u velikoj mjeri ostvarite svoja očekivanja, odnosno da se ona ispune i da to bude na dobrobit vaših radnih sredina u koje ćete se vratiti nakon ovog skupa i u konačnici na dobrobit naše domovine. S tim željama još vas jednom na kraju pozdravljam i želim svako dobro. Hvala na pozornosti. Također sa osobitim zadovoljstvom pozivam župana Šibensko-kninske županije, gospodina Gorana Pauka, da se obrati našem skupu. Poštovane dame i gospodo, uvaženi gospodine predsjedniče, radno predsjedništvo, svi visoki uvaženi gosti, uzvanici, prethodni govornici, evo sve skupa vas pozdravljam u ime Šibensko-kninske županije i svoje osobno ime, i moram kazati da je županija Šibensko-kninska sa osobitim zadovoljstvom prihvatila biti pokrovitelj na ovom 13. međunarodnom savjetovanju Hros Igre, koje okuplja vas, u biti renomirane stručnjake i za proizvodnju i prijenos i distribuciju električne energije, drugim riječima iz sektora energetike. Iznimno mi je zadovoljstvo biti ovdje večeras s vama i cijenimo svakako u regionalnoj i lokalnoj samoupravi
sve vaše napore koje poduzimate u cilju unapređenja ovog sektora energetike. Mi sa lokalne i regionalne strane smo nastojali koristiti vaš pozitivan feedback i tako smo evo i mi u našoj Šibensko-kninskoj županiji negdje tamo početkom 2000. godina prepoznali potrebu uvažavanja i obnovljivih izvora energije, pa smo našim prostornim planovima, prije svega to je možda osnovni alat s kojim mi u regionalnoj samoupravi utječemo na opće društvene djelatnosti. U svakom slučaju smo prostornim planom omogućili korištenje, odnosno ulaganje u vjetroparkove kako bi se mogla iskoristiti ta snaga vjetra s jedne strane, s druge strane analizirajući brojne zahtjeve koji su dolazili vezano za planiranje postrojenja za proizvodnju solarne energije, isto tako smo i to implementirali u naše prostorne planove i vjerujem da smo tu na pragu nekih konačnih ili bolje rečeno početka i krupnijih investicija u tom dijelu priče i ulaganje u solarna postrojenja, a isto tako smo u županiji kao i sve dalmatinske u stvari okrenuli smo se i omogućili korištenje prirodnog plina i uveli još jedan energent na tržište i učinili ga na jedan način konkurentnijim, kvalitetnijim i u svakom slučaju na određeni način pridonijeli i onom postizanju ciljeva Europske unije vezane za smanjenje emisije ugljičnog dioksida. Da ne bih puno dužio, nastavit ćemo ovako i dalje, koristit ćemo sve ono pozitivno, svu vašu struku i znanje koje bi mi eventualno trebali implementirati bilo u naše prostorne planove, bilo u naše razvojne strategije kako bi ovo tržište, odnosno ovaj sektor energetike dobio još više na važnosti i u svojoj kvaliteti. Evo, ja uvjerim da će i ovaj skup kroz prijenos znanja, iskustava i svega onoga bitnoga i važnoga što ćete vi kazati doprinijeti u biti podizanju te energetske efikasnosti i u to ime i u tom očekivanju još jednom vas srdačno pozdravljam. Želim vam ugodno druženje, ugodan boravak prije svega ovdje u ovom prekrasnom Solarisu i ovom novom zdanju u gradu Šibeniku i u Šibensko-kninskoj županiji. Hvala lijepa i živjeli. I na kraju ovog pozdravnog dijela obratit će nam se gospodin Domagoj Valđić, pomoćnik ministra za energetiku ispred Ministarstva zaštite okoliša i energetike. Hvala predsjedniče. Poštovano predsjedništvo, dame i gospodo, kolegice i kolege, dopustite da vas na početku sve lijepo pozdravim ispred Ministarstva zaštite okoliša, samog ministra gospodina Tomislava Ćorića i naravno svoje osobno ime. Kad vas ovako gledam u ovako velikom broju, ono što ću narednih par minuta reći, to mi samo daje za pravo da je govor koji sam pripremio u biti vrlo pogođen, jer važnost energetike u današnje vrijeme u ovoj energetskoj tranziciji je vrlo bitan i to vi potvrđujete svojim prisustvom. Posebno mi je zadovoljstvo naravno sudjelovati na ovom 13. savjetovanju u Šibeniku, u Šibensko-kninskoj županiji. Ovakva savjetovanja su posebno važna jer se energetika danas hvata u koštac sa brojnim novim izazovima. Već više od 4 godine dio smo europske obitelji koja u zadnje vrijeme postaje sve homogenija kada je u pitanju energetska politika. Veliki korak u tom smjeru desio se u veljači 2015. godine kada je Europska komisija predstavila javnosti i Energetsku uniju. Energetska unija sa svojih 5 stupova ocrtala budućnost zajedničke europske energetske politike i neminovno je da upravo Energetska unija može i mora postati jedan od oslonaca za čvrstu Europsku uniju. Korak dalje se desio krajem prošle godine kada je javnosti Europska komisija prezentirala niz novih prijedloga energetskih direktiva i uredbi koje su u raspravi tokom ove godine, bit će vjerojatno i sljedeće godine, taj paket već kolega Mesić je u svom uvodnom pozdravu najavio, taj paket se zove Čista energija za sve Europljane. Tim paketom fokus se stavlja na početak stvaranja zajedničkog tržišta električne energije, što je samo po sebi jedan od stupova Energetske unije. Također, paket se bavi i uredbom o upravljanju energetskom unijom, ali i zakonodavnim okvirom vezanim za energetsku učinkovitost i obnovljive izvore energije. Novi zakonodavni okvir važan je korak za ispunjavanje glavnog cilja Energetske unije, a to je osiguravanje sigurne, održive i povoljne energije za Europu i sve njezine građane. Ovdje treba naglasiti kako su sve tri navedene značajke energije podjednako bitne. Potrebna nam je sigurna energija koja ujedno treba biti što je moguće povoljnija, ali u isto vrijeme i čista.
to jest u skladu sa ambicioznim planovima na koje smo se obvezali u Parizu. Sve navedeno je pokazatelj velikih promjena u energetskom sektoru koje su se dogodile zadnjih nekoliko godina. Naravno, u skladu s time je potrebno mijenjati i strateške odrednice naše zemlje. Stoga je Ministarstvo zaštite okoliša i energetike upravo ovih dana i napravilo prvi korak u tom smjeru. Znači, započela izrada nove energetske strategije koja mora zacrtati jasan smjer Republike Hrvatske kao održivom razvoju, ali i energetskoj sigurnosti. Gledajući novi set zakonodavnih mjera koji su predloženi u takozvanom paketu za čistu energiju, jasno je da on donosi niz mjera kojim će se učvrstiti snaga Europske unije i kojima će se dodatno osnažiti Energetska unija. Naravno, osim europske komponente, nova energetska strategija mora imati i sigurnu nacionalnu komponentu. Puno puta u zadnje vrijeme se spominje nacionalni interes u pogledu energetike, te on ne smije biti nikako zanemaren, a taj dokument, nova energetska strategija, mora ocrtati i taj dio buduće energetske politike. Pritom treba imati na umu kako novi izazovi nisu samo osiguravanje dovoljne količine energije, već i osiguravanje energetskog miksa koji će zadovoljiti postavljene ciljeve i smanjenje emisija ugljičnog dioksida, a s druge strane omogućiti već spomenutu sigurno održivu i povoljnu energiju. Također, potrebno je naglasiti da se novom uredom o upravljanju energetskom unijom planira i izrada zajedničkog plana za energiju i klimu koji će donošenjem ove uredbe postati obveza svake države članice, pa tako i Republike Hrvatske. Prvi takav plan koji će raditi, naravno i Hrvatska, radit će se za razdoblje od 2020. do 2030. godine. Obzirom da na dokumentu već treba početi raditi danas, on će biti usklađen sa upravo spomenutom novom energetskom strategijom, ali i sa niskougljičnom strategijom koja je u fazi donošenja. Svi ovi dokumenti pružit će jedan zakonodavni strateški okvir kojim će se energetika jasno odrediti ne samo prema potrebama i mogućnostima, već i prema svojim dodirnim točkama sa kružnim gospodarstvom, kao i sa borbom protiv globalnog zatopljenja. Nadam se i vjerujem da će i ovakvi skupovi i zaključci sa ovakvih skupova biti prilika da stručnjaci međusobno razmijene iskustva i olakšaju ostvarivanje ovako ambicioznih planova koji su pred nama.
svečanog otvorenja 13. savjetovanja Hrvatskog ogranka SIGRE. Za početak pozivam gospodina Gorana Slipca da nam ukratko predstavi novi, stari časopis Journal of Energy. Zašto smo se mi sastali danas ovdje po ovoj temi? Ja zapravo vjerujem da dobar dio od vas zna, časopis je Stjecajem nesretnih okolnosti u prosincu 2009. godine prestao izlaziti. Jeli? I ja vam danas dolazim, naravno, na skupu SIGRE objaviti u radosnu vijest. Časopis Energija ponovno izlazi. Jel? Da bi pojasnio neke okolnosti koje su dovele do toga i kako to danas izgleda, ja ću povući jednu trajektoriju između povijesti, sadašnjosti i budućnosti. Međutim, naravno, na početku jedno nagradno pitanje. Zna neko kako se zvao prvi urednik časopisa Energija? Dakle, zvao se Božidar Božo Filipović. Ali to nije naš vitez Božo Filipović, to je jedan drugi Božo Filipović, nema naš Božo još dovoljno godina. Iako je naš Božo Filipović, naš vitez, je li učinio strahovito puno, niko neće znati osim nas nekoliko koliko je puno učinio za ovaj časopis. E sad gledajte kako u životu nikad ništa nije slučajno. Ja sam dobio taj prvi broj 1957. godine i sad naravno u dijelu koji se tiče studija istraživanja, a čiji bi bio prvi članak? Sad vi naravno pitate se ko bi to mogao biti. Pa ko će nego pokojni profesor Hrvoje Požar. Ne? Potrebna dopunska snaga u elektroenergetskim sistemima. Dakle, to je jedan tako prvi broj, prvi članak stručni, vrlo interesantno i znakovito. U toj povijesti energije, vidjet ćete koji je slajd kasnije, satkana je cijela naša povijest. Cijela povijest elektroenergetike, cijela povijest razvoja elektroenergetskog sustava, energetskog sustava, sve studije, sve skripte, svi naši profesori, naši možda roditelji, ili, i tako dalje. Naravno, riječ dvije o povijesti časopisa. Časopis za početni izdavanje je zapravo 1951. godine pod nazivom Bilten zajednice elektroprivrednih poduzeća Hrvatske i Instituta za elektroprivredu Zagreb. Međutim, časopis Energija dobiva taj naziv Energija, je li? I 1957. zapravo, iako je šesta godina izlaska, računa se kao da je prvi broj objavljen 1957. godine. Tijekom godina časopis je mijenjao izdavače, mijenjao i svoj naziv, i danas, e sad, gledajte, takve su okolnosti. Zbog međunarodne prepoznatljivosti smo mi se odlučili ga nazvati engleskom inačicom Journal of Energy. E sad, kako smo mi, gledajte, nas nekoliko, skupili smo se pa smo rekli, kolega Božo Filipović, Dubravko Sabolić i Hubert Bašić, mi smo sjeli i počeli razmišljati o tome što bi trebalo činiti da mi taj časopis vratimo nazad. E sad, ko ne zna kolegu Dubravka Sabolića, a oni koji ga znaju, znači o čemu govorim, onda, gledajte, morate znati da Dubravko Sabolić doće kod nas svaki tjedan sa novom idejom. Nemojte tako ovako, ovo je bolje, ne. I sad mijenja, odustani, mijenja. Ja nakon mjeseci nisam znao koja varijanta je dobra, koja nije, ne. Međutim, smo mi uspjeli strukturirati časopis. Imali smo velike ambicije. Ako želite ga napraviti kako treba, onda ga morate od početka napraviti kako treba, ali da bi znali kako ga treba, trebate potrošiti dosta mjeseci da vidite kako su drugi napravili i kako su drugi u tom uspjeli. I ja moram ovdje, naravno, zahvaliti posebno i reći da je kolega Perica Jokić, predsjednik uprave HEPA d.d. i kolega Miroslav Mesić, predsjednik Hrvatskog ogranka SIGRE, zajedno sa upravom HEPA i izvršnim odborom, dali su jako veliku, naravno, podršku o izdavanju časopisa, daju i danas. Bez toga mi, naravno, ne bismo mogli ostvariti ovaj projekt. Časopis ima svoj izdavački odbor, u njemu su predstavnici, naravno, izdavača i suizdavača, to je kolega Robert Krklec, i a njegov zamjenik je Božo Filipović Krč, dakle, to je taj sad naš vitez, jel? Mi smo formirali uredništvo i formirali smo međunarodni uređivački odbor. To su bitne pretpostavke ako hoćete, ako želite da vam časopis bude indeksiran u vrlo visoke i vrlo poznate, međunarodno priznate baze časopisa. I sad, gledajte, zbog međunarodne prepoznatljivosti smo mi časopis napravili, nazvali ga Journal of Energy, ali časopis će biti na engleskom, još bit će o tome možda nešto malo više riječi, i primijetite, molim, da je od 2010. godine.
E sad, kako se to dogodilo? Ne? Mi smo napravili jedan manevar, htjeli smo imati kontinuitet, pa smo za svaku godinu izdali jedan poseban broj. E sad, isto tako, to je tako jedan, to je dopušteno, naravno, u ovakvim časopisima kao što je ovaj. Isto tako smo napravili da časopis ima svoju web stranicu, što je bila određena hereza odmah od HEP-ovi stranice, jer smo htjeli dobiti neku vjerodostojnost. Vi danas imate taj web stranicu journalofenergy.com, na njoj je moguće prijaviti članak, članci treba biti na engleskom, imaju dosta precizne upute na našoj web stranici, specijalna izdanja. I sad, ja se moram zahvaliti doista kolegama sa Fakulteta elektrotehnike i računarstva u Zagrebu koji su odradili najveći dio posla. Izdanja su bila posvećena, to su izabrani radovi sa stručnih znanstvenih skupova. Naravno, od kolega Safera očekujete da su oni afirmirani u tom, međutim, jedno ime posebno je bilo meni vrlo interesantno, a to je kolega Žarko Janić iz Končar energetski transformatori. Ja doista nisam znao da, na primjer, Končar ima takav jedan centar izvrsnosti, prepoznatljivosti, vrlo visoka svjetska razina zapravo kolega jeli, koji su odradili dva broja, od ovih ukupno šest koliko smo izdali, još su tri pripremi. Recimo jedna kurioza, jedan od tih će biti jubilarni broj, jedan specijalni broj, 80 godina Zavoda za visoki napon i energetiku FER-a Zagrebačkog. Dakle, mi smo, da bi pokazali urbi et orbi što taj časopis znači, mi smo organizirali skeniranje svih brojeva 1957. godine do danas. Kad sam ja uzeo to u svoje ruke, ja sam rekao, ljudi moji, pa to je povijest, mi na tu povijest možemo biti ponosni, mi trebamo biti, na kraju, mi moramo biti ponosni na tu povijest, jer tko smo mi bez svoje povijesti? Mi bez svoje povijesti ne postojimo. U tim brojevima cijela povijest, to sam joj rekao, elektroenergetike u Hrvata. Elektronska forma časopisa bit će dostupna na web stranicama. Mislim, trenutno imam šest komada pripremljenih, međutim, treba to sve skupa organizirati da to bude, bit će slobodno dostupno, moće svi dobiti download, kako su rekli na hrvatskom. Aktivnosti koje slijede. Vi znate da je časopis bio indeksiran u ovim sekundarnim bibliografskim izvorima INSPEC i Scopus i ispao je iz toga jer nije izlazio. Naš sljedeći zadatak sljedeće godine je pokušati vratiti taj časopis, mislim da ćemo mi uspjeti u tome, u INSPEC i Scopus, međutim to neće biti dovoljno, mi ga želimo vrstiti u VOS, Web of Science, znači tamo gdje su elitni časopisi, to će potrebati neko vrijeme, međutim mi smo ga strukturirali da zadovolji barem u administrativnom, formalnom dijelu, one sve bitne preduvjete. Drugo je na nama. Na nama da, odnosno na vama, ne. Ti su članci kod vas. Ja pretpostavljam da ste vi pripremili se, barem mentalno, na pisanje članaka. Dakle, neće nikog bolt glava, sve je vrlo elegantno. Kao i svim drugim časopisima, ko želi napredovati, on će to naravno moći kroz našu web stranicu. Evo, ja bih vam zahvalio, ako imate kako pitanje, ja sam tu cijelo vrijeme, cijelo trajanje ovog skupa. Hvala lijepo. Zahvaljujem gospodinu Slipcu. Slijedom našeg ovogodišnjeg boravka ovdje u Šibeniku, pozivam gospodina Ivana Rajšla da ukratko predstavi studij energetske učinkovitosti i obnovljivih izvora ovdje u Šibeniku. Jako lijepo od njega. U svoje ime, a u ime kolega drugih mogu obećati da ćemo nastaviti tu suradnju i pokušati taj časopis oživiti. A evo, prezentirat ću vam nešto što je isto odnedavno započelo, ali nadamo se da će biti bez prekida i dugotrajan projekt. Dakle, zadovoljstvo mi je čast u ime svih sudionika na ovom projektu predstaviti vam i pozdraviti vas u njihovo ime, predstaviti vam dakle, osnivanje, organizaciju i provedbu studija energetske učinkovitosti i obnovljivih izvora u Šibeniku. Nije tajna da se Šibenik i elektroenergetika ljube odavno, jel? Od 1895. zapravo, to traje više od jednog stoljeća, kada je gradonačelnik tadašnji Šupuk sa svojim sinovima ušao u jedan tada, reklo bi se, vrlo moderan, napredan poduhvat i napravio, pa reklo bi se, u svijetu prvi komercijalni višefazni elektroenergetski sustav. Potom je sudjelovao i u osnivanju ove
znači udruge na svjetskoj razini, Sigre, pa nakon toga je elektrika. Šibenik nije tu stao, čuli smo i do sad, znači Šibenik se nastavlja ganjati sa modernim trendovima, to urađuje svoje planove, županija dalje u svoje strategije, dakle postoje osvješteni pojedinci koji guraju Šibenik i kao takav plod jedne suradnje, znači Šibenika, energetike i ovako, dakle budućnosti koja je, odnosno već sadašnjosti koja je osvještena, je i nastao kao temelj, kao kamen temeljac budućeg razvoja Šibenika i energetike, u njemu i ovaj studij. Razgovori su počeli davno, prvi aktivni aktivni dogovori su počeli tamo negdje krajem 12. godine, a godinu dana nakon toga se i prvi službeni akt, znači ugovor između grada Šibenika, Šibensko-kninske županije i Sveučilišta u Zagrebu. Dakle, Sveučilište u Zagrebu kao najstarije sveučilište u Republici Hrvatskoj, jedno od najstarijih u regiji, je dalo potporu za jedan ovakav projekt i tu su se uključile dvije velike, odnosno rekao bih najveće tehničke sastavnice Fakulteta strojarstva brodogradnje i FER, da bi to ostvarili, zasukali rukave i krenili u posao organizacije planiranja ovakvog jednog studija. Ono što su dogovorili jeste da će biti riječ o dislociranom preddiplomskom sveučilišnom studiju, dakle u trajanju od 3 godine, koji će pokrivati područje tehničkih znanosti, sasvim specifično, dakle polje interdisciplinarne tehničke znanosti. Malo samo o tome ko može biti kandidat, dakle prima se 50, ajmo reći, prilično odabranih ljudi, pojedinaca, ovdje vidimo temelj, ali naravno ključni predmeti sa mature, ali ono što je naglasak je dakle prirodoslovlje u cjelini. Vidimo dakle kako je to išlo od prve godine, znači 2015-2016. akademske, gotovo u potpunosti popunjen kapacitet, dakle 80%. Iduće godine skoro svih, znači 48 od 50 je popunjeno. Ova godina bilježi nešto slabiji odaziv, ali ne jako slab, dakle, ali tome je dosta razloga o kojima možemo raspravljati. Što je cilj? Znači, cilj je bio osposobiti prvostupnike koji su već samim time sposobni sudjelovati na tržištu. Da ne moraju ići nužno, iako im se i to nudi, na diplomski studij, nastavak doškolovavanja, nego već kao takvi mogu bilo u obnovljivim izvorima, što je jedan modul, bilo u energetskoj učinkovitosti dati neki svoj obol. Dakle, prvi modul je modul obnovljivih izvora energije, u kojem se od prvostupnika očekuje da su sposobni projektirati, proizvoditi komponente bilo obnovljivih izvora energije, bilo njima neizostavne komponente koje podržava, dakle, skladišta i pohrana energije, prije svega električne. Dakle, oni bi trebali biti sposobni za danas. Jedan od najvećih problema, to je integracija obnovljivih izvora intermitentne prirode u današnji elektroenergetski sustav, odnosno izmjenu tog sustava. Drugi modul je gospodarenje energijom i energetska učinkovitost. Jasno ime dakle govori, ovi bi prvostupnici trebali biti sposobni i bili, znači, imati u malom prstu sve aspekte gospodarenja energijom, od ekonomskih, socijalnih, ekoloških i dalje. Pa onda tako dalje, dakle i za same projekte, provedbu, pripremu i nadzor takvih projekata. Što je budućnost, odnosno već sadašnjost? Svi znamo da je energija problem, odnosno nužnost, svi želimo obnovljivu zbog klimatskih promjena, dakle trebamo i neku podršku tome, dakle energetsku učinkovitost te pohranu energije. Za to su potrebni novi materijali, ali i novi sustavi komuniciranja kako bi sve dobilo na učinkovitosti. Dakle, to je jedna združena sinergija, multidisciplinarna, kojoj ovaj studij pokušava dati jedan ugradbeni kamenčić. Dakle, upravo se daje naglasak na kompetencijama, znači da ti prvostupnici imaju određena znanja, ne podučavamo ih, nego ih učimo da konkretno rade nešto. Potom se, dakle, svrha ovog nastavnog plana je da bude prilagođen, da stvori takve pojedince koji mogu biti odmah od koristi poslodavcima, ali, dakle, isto tako da prati znači znanost, tehnologiju, da bi se mogao osuvremenjivati. Dakle, studenta se upravo zbog toga očekuje da i oni budu sposobni prilagođavati se. Naravno, kao i od svakog studenta se očekuje entuzijazam, ali ih se potiče na komunikativnost i duboki osjećaj, znači one stručnosti baš, ne površnosti, nego stručnosti, da bi stalno mogli održavati tu svoju tehnološku
kompetitivnost. Grad Šibenik je osigurao prostore i opremio to, na čem smo mu duboko zahvalni. Ono što trenutno postoji, znači od same opreme za ovaj studij, je multifunkcionalni, znači računalni laboratorij i fizikalni laboratorij za elektrotehniku i strojarstvo. Vidimo ovdje još neki više energetski laboratoriji su isto tako u pripremi. Vidimo kako izgleda ovaj suvremeno najveća dvorana, najveći amfiteatar ovdje. Vidimo, to bi bilo na danu otvorenih vrata studija gdje su bili rektor, prorektorica i gradonačelnik Burić. Ovdje su studenti na uvodnom satu, vidimo veseli, nasmijani, kako neće kad im je tako sve lijepo oko njih, jel? Evo i taj računalni laboratorij, dakle ima stvarno dosta, vidimo više računala nego ljudi. I među prostor između ovih učionica je dakle isto ugodno namješten da to vrijeme prođe u komunikaciji, u nekom svrsishodnom druženju, opuštanju između ispita, između sljedećih predavanja. Šibenik, dakle, rekli smo, ima tu već odavno poveznicu sa tehnikom, elektroenergetikom, znači potrebno je stalno održavati tu prepoznatljivost, održivost ovog studija, ne može se stati, rekli smo, treba ga stalno unapređivati i prilagođavati novim događanjima i razvojima u znanosti. On treba zapravo onaj koncept cjeloživotnog učenja sprovesti u djelo. Stoga je stalna suradnja sa lokalnom zajednicom, pogotovo u projektima u neposrednoj blizini Šibenika, kojima sad nećemo u detalje, i umjesto zaključka, jer ovako nešto ni ne treba zaključak, jer ovo je tek početak, jel? Treća godina je u startu. Či zanimljivost je da su na nacionalnom natječaju inovacijom do poslovne prilike prvu nagradu osvojili Filip Šajina, student i Alfera, i Luka Budin, student studija u Šibeniku. Znači drugo mjesto, neovisno jedan rad o drugom. Dakle, ovo, skloni smo biti kritični sebi, reći ma to nije dobro, to je slučajnost, ali možda ipak nešto drugo, ja želim i vjerujem da je ovo drugo. Podaci za kontakt su vam ovdje, ja vam se zahvaljujem na pažnji. Zahvaljujem gospodinu Rajšlu. Osobito mi je sada zadovoljstvo u nastavku najaviti pozvano predavanje koje će održati predstavnici hrvatskog i slovenskog operatora prijenosnog sustava, gospoda Mate Lasić i Simon Todt, a u kojem će utako predstaviti zajednički projekt SynchroGrid, kojim su osigurana značajna bespovratna sredstva iz Europske unije. Sa prezentacijom uvodnog dijela projekta SynchroGrid, koji je napravljen i uvažen sa dvije države, znači Slovenije i Hrvatske, sa dva sistemska operatera prenosnog sustava i isto operatera distribucijskog sustava obeh država. Kad govorimo o ovom projektu, znamo ulaganja u ovaj projekt su u višini 88,5 milijuna eura, ali napomenuti je potrebno da je 50% financirano sa strane Europske zajednice i ovaj projekat će se dotaknuti dvije sustava sa vršnom opterećenjem 2050 megavata na slovenskoj strani i preko 3000 megavata na hrvatskoj strani i ukupno potrošnjo preko 28 teravatnih satova i populacije preko 6,3 milijuna ljudi. SynchroGrid je pripremljen u vezi sa pripremom na nove sustave koje su već u pogonu, ali ja sam htio da se dotaknemo i ovog konvencionalnih sustava gdje je bila potrošnja i proizvodnja ločena, gdje smo imali sustav koji se nije miješao, energetski tokovi su bili jasni, sistemske sekundarne regulacije, primarna regulacija bili su nuđeni sa strane proizvođača, ali sad dolazimo u fazu kad imamo decentralizaciju sustava. Kao je bilo prije već kazano, imamo puno
vjeternih, sunčanih, malih hidroelektrana i čak e-mobilnost, govorimo o okolima gdje govorimo o samooskrbi, ali ne smijemo da se zaboravimo na sustav koji treba da se pripremi na daljnju oskrbu i sigurno obratovanje ovog sustava. Utjecaj decentralizacije na mrežu je više manje nije baš ugodan, jer energija se sad prenosi iz jednog do krajnog kupca potrošača sa nepredvidljivim smjerovima. Sad znamo, jedna tačka je sad na strani proizvodne, a sljedeći dan već je to kao potrošač. Drugi problem koji će se pojaviti je nedostatak konvencionalnih elektrana u sustavu. Mi znamo da smo već u Sloveniji zatvorili 125 MW termoelektranu Trbovlje, koja je već nudila i pomoćnih usluga u višini 10 MW, plus minus 10 MW, koje sad nemamo. Zbog toga je čitav single grid ustvaren na nekim rješavanjem ograničenjem koje imamo sad ispred sebe. To mogu nabrajati ove tri. Jedna je fleksibilnost jalove snage, drugo je dinamično određivanje prenosnih moći vodova, a treći je fleksibilnost radne snage. Ako se dotaknemo prvog ograničenja, fleksibilnost jalove snage, znamo da promjene u tokovima snage zahtijevaju znatno promjenu proizvodne jalove snage. Ako se to ne dešava, možemo dobiti naponske slome ili kvare nekih elementa u sustavu. Sad imamo mogućnost koja je teža i dugoročna, da idemo na tržište i investiramo i interveniramo na tržištvo i nabavljamo takozvano jalovo snago, ili da uvajamo vođenje elektrana, znači dijagram snage konvencionalnih generatora i elektrana obnovljivih virova. A druga mogućnost koju ćemo napraviti sa ovim projektom SynchroGrid je ugradnja uređaja za kompenzaciju jalove snage. Drugo ograničenje koje smo uočeni sa ovim sa ovo takozvano revoluciju u energetskom sustavu je prijenos kapaciteta koji utječe na mogućnost preuzimanja energije iz obnovljivih izvora energije. Tu imamo sad mogućnost da se izgradi novi vodovod, ali odmah dolazimo do problema smještanja u prostor, utjecaja na okoliš i postupki koji traju i traju. Druga mogućnost je da se realizira takozvani projekt DTR, Dynamic Thermal Ratio, koji omogući povećanje prenosne energije kroz sustav koji već opstoji na osnovu mjerenja vremenskih uvjeta i na dogradnju sustava daljinskog upravljanja sustava koji omogućava povećanje prenosnog moći infrastrukture na dalekovodima. Treće ograničenje koje smo evidentirali na ovom projektu, govorimo o fleksibilnosti radne snage. Znamo da elektrane, ako ne pruže potrebne promjene radne snage, elektroenergetski sustav će ostati neuravnotežen, znači potrošnja i proizvodna neće biti pokrita. I na ovoj slici vidimo što se može dogoditi kad je tendencija padanja i da se stvar ne uravnoteži. Čak možemo doći do zaštitnih sustava i otklapanje nekih potrošača. Ali slabo je isto jer imamo nedostatak konvencionalnih elektrana. Već sam napomenuo da imamo u Sloveniji već 10 MW manje kao prije 2-3 godine i s tome imamo nedostatak fleksibilnosti radne snage. Ali
Uz to potrebno je osigurati više i više pomoćnih uzlija koji će potpirati obnovljive izvore energije. Tu imamo dvije mogućnosti. Jedna je izgradnja novih, najvjerojatnije plinskih, jer fosilna goriva nisu više u pitanju, plinskih elektrana koje će se prilagoditi za kontinuirano fleksibilnost i pružanje pomoćnih usluga. To znamo da je moguće, ali je ekonomsko i tehnično i sa vidika ubacanja u prostor malo teže. A u ovom projektu smo se odlučili da ćemo nabaviti 2x5 MW baterije koje će nadomjestiti ispad iz termoelektrane Trbovlje, a i s tome održavati rezervo frekvenciju sustava, ali kad znamo da imamo punjene i prazne baterije, možemo upotrijebiti i obnovljive izvore energije i s time smanjiti ugljični dioksid. Možda još na kratko, SynchroGrid i takozvani PCI projekti. To ide za projekte u sklopu smart gridove i naprednih integracija tržišta. Namijenjeni su za povećavanje konkurentnosti na tržištu električne energije i nuditi alternativu potrošačima u okviru Europske zajednice. Značaj cilj je isto cilj Europske zajednice vezan uz energiju i klimu i olakšavanje integracije većeg dijela obnovljivih izvora energije. SynchroGrid postao je u 2015. takozvani PCI projekt broj 10.3. Sa ovom projektom se išlo na mogućnost financiranja i bili smo uspješni i dobili 50% sredstava sa strane agencije Europske komisije i projekt je već išao u fazu implementacije. Ako pogledamo sad dosadašnji tijek projekta, sve je počelo u početku 2015. sa prijavom projekta na uključenje listu projekata od zajedničkog interesa. Znači, poslije je bio stavljen na drugu listu i prijava projekta za dobivanje sredstva iz Europskog fonda Connecting Europe Facilities, gdje su europske članice sve potvrdile i tako da je bilo u maju ove godine potpisan ugovor između 4 partnera i Europske komisije, tako da je iz faze pripreme projekt došao na fazu implementacije. Napomenuti je treba i to da je to bio najbolje ocijenjen projekat na drugoj PCI listi između 22 projekta i da je to prvi PCI projekt naprednih mreža sufinanciran iz fonda CEF. Sad govorimo o fazi, sad smo na prelazu iz faze pripreme u fazu implementacije i već radimo na svim ovim 4 projektama, znači kompozicijski uređaj, baterije, DTR i takozvani virtualni cross-border control center. Tako da očekujemo krajem ove godine već prve raspise. Pravi se projektna dokumentacija i početkom sljedeće godine ćemo napraviti i nove raspise za cjeloviti projekat. Tako da sam uveren da ćemo krajem 2021. završiti sa implementacijom ovog projekta. I na ovoj točki bi ja se zaustavio i dao riječ gospodinu Lašiću koji će prikazati detaljnije stubove na ovom projektu. Hvala. Evo, ja se zahvaljujem kolegi Totu koji je napravio lijepi uvod u ovu prezentaciju.
I još jednom vas pozdravljam u ime HOPS-a kojeg predstavljam u ovom projektu. Dakle, SynchroGrid projekt rješava nekoliko izazova u našem današnjem elektroenergetskom sustavu, pa stoga su i ta rješenja prilagođena velikoj širini izazova koje, odnosno problema koje je potrebno riješiti. Prvenstveno, to su znači kompenzacijski uređaji, a šta je tu bitno istaknuti? Prijenosna mreža se u principu, odnosno nadzemni dalekovodi se ponašaju, ako je opterećenje malo, kao izvor jalove energije i podižu time iznos napona. U trenucima kada je opterećenje značajnije veće, onda ti dalekovodi, nažalost, postaju ponor jalove energije i još dodatno snižavaju izvor napona. Operator sustava, dakle, ima jednu težu zadaću da uskladi to djelovanje i da tu jednu nepovoljnu karakteristiku pokuša izbalansirati u realnom vremenu, a najveći problem je što, naravno, previsok iznos napona uvijek dovode do povećanog starenja opreme, a naravno i povećavaju mogućnost kvara na opremi. Kao primjer je dan dijagrami sa iznosima napona za 2014. godinu, gdje recimo možemo vidjeti za nama najbližu trafostanicu Konjsko da je iznos napona koji je prelazio graničnu vrijednost od 420 kV bio preko 8000 sati godišnje, dakle gotovo cijelu godinu. Slična situacija je isto tako u operatoru prijenosa sustava Republike Slovenije, dakle naponske prilike su izuzetno, ja rekao, teške, nepovoljne i utječu na oba sustava i uglavnom imamo problema sa previsokim iznosima napona. Kako operatori prijenosnog sustava danas, kako se danas mi ponašamo u skladu sa navedenim činjenicom? Pa nije jednostavno. Ponuda nekako je na tržištu u smislu nekakve elektrane koje će pružiti dovoljnu količinu regulacijske sposobnosti na određenom mjestu na kojem treba operator sustava nije takva da bi zadovoljila potrebe i onda dispečeri u nacionalnom dispečerskom centru jednostavno su prisiljeni primijeniti krajnju operativnu mjeru i isključivati dalekovode jednu trojku na dvostrukim dalekovodima, 400 kV dalekovodima koji su manje opterećeni. To se često događa i na dnevnoj razini, znači kako opterećenje raste ili pada, tako dispečeri moraju, odnosno vrše određene mjere i to je za njih jedan izazov, jer naravno svako isključivanje dalekovoda znači smanjenje sigurnosti opskrbe svih korisnika koji su priključeni na elektronski sustav. Samim time oni barate jednim rizikom koji doslovce prelazi na jednog ili nekoliko ljudi koji su u jednoj dispečerskoj sali da svojom odlukom utječu na 6,3 miliona ljudi. Jel? Zadaća je naravno u ovog projekta da jedan izrazito negativan profil iznosa napona pokušamo svesti unutar dozvoljenih graničnih vrijednosti, ali naravno bez operativnih mjera kao što su isključenje dalekovoda. I naravno da sa takvim jednim rješenjem dispečerima olakšamo život, a i naravno sigurno poboljšamo i kvalitetu života svima nama. Kao rješenje u SynchroGrid projektu je ugradnja 6 kompenzacijskih uređaja, 3 u Republici Hrvatskoj, 3 u Republici Sloveniji. U Hrvatskoj su to znači trafostanice Konjsko, Melina i Mraclin na 220 kV razini, a u Republici Sloveniji su to Divača, Beričevo i Cirkovce na 400 kV razini. Iznosi tih kompenzacijskih uređaja su, može se reći da su oni značajni, veliki, i pridonosit će naravno toj fleksibilnosti budućeg pogona. Tehnologija također kompenzacijskih uređaja je već odabrana. Kako imamo problema u dnevnom razini, znači nemamo nekakva, previsok iznosi napona nisu posljedica nekog sezonskog promjene opterećenja, nego su u principu dnevna nekakva rutina. Morali smo prilikom odabira tehnologije uzeti i to u činjenicu i zato smo odabrali uređaje, znači regulacijsku prigušnicu i
tiritorski upravljanu prigušnicu, dakle VSR, variable shunt reactor i SVC, znači static var kompenzator. Slično su odlučili i kolege u LS-u. Naravno, oni su još samo u trafostanci divača dodali i još jedan kondenzator. Šta je važno istaknuti? To su velike jedinice i naravno da je bitno da one rade koordinirano i skladno. Jedino na takav način je moguće postići maksimalni efekt svih predloženih mjera. Iz ove jednog slikovitog prikaza je dana jedna slika otprilike kako ti kompenzatorski uređaji će utjecati na iznose napona u Republici Hrvatskoj i Sloveniji, a naravno može se vidjeti da utjecaj taj znatno veći jer nadilazi granice sustava, ali naravno ovisno o mjestu ugradnje taj utjecaj slabi kako se odmičemo od tog kompenzatorskog uređaja. Idući stup projekta su baterije. Zašto baterije? Pa jednostavno vidimo da jednostavno obnovljivi izvori energije su budućnost. Jedan put nije ih lako prognozirati, naravno zato kao primjer je dan jedna sunčana elektrana u kojoj za vrijeme sunčanog dana se možda i može sa prihvatljivom točnošću odrediti nekav dnevni dijagram proizvodnje. Međutim, ukoliko imamo promjenjive vremenske prilike kao što je nekako oblačno vrijeme, ta greška značajno raste i nije jednostavno imati uvijek gotovo idealno uravnotežen sustav u smislu trenutne proizvodnje i trenutne potrošnje u sustavu. Ti obnovljivi izvori naravno da će u idućim godinama sigurno biti sve veći i veći sudionici na tržištu električne energije, čime će dovesti da snižavaju u pravilu cijenu, onu srednju cijenu nekakvu na tržištu i polako time sa tržišta, kao što je kolega Tot rekao, ubrzavaju dekomisiju postojećih termoelektroenergetskih objekata, najčešće na ugljen i na plin, koji su nama naravno davali, koji su bili prirodni, ajmo reći, ponuđači usluge tercijarne i sekundarne regulacije. Ta nestašica pomoćnih usluga naravno da djeluje i na dnevne razine i da se time, naravno čim nije savršeno uravnotežen sustav, da frekvencija, iznos frekvencije se mijenja. Prilično se nameće rješenje ugradnja baterija, naravno elektrokemijskih baterija, koje naravno imaju i određene prednosti u odnosu na današnje konvencionalne elektrane, time što imaju brži odziv koji se može znači, ići u nekom milisekundnom području umjesto nekakvom minutnom ili sekundnom području za klasične objekte i naravno oni su uvijek dostupni, ne moraju taj izvor, znači da bi nekakva proizvodna jedinica pružila uslugu, ona mora proizvoditi električnu energiju, inače kako će isporučiti bilo kakav proizvod operatora sustava. U projektu je, dakle, se planirana ugradnja dvije baterije, na području Republike Slovenije, u trafostanici Okroglo i Pekre, po 5 MW, tehnologija je, znači, litijonska baterija i s njom će se naravno pružiti podršku u smislu ovog zadovoljit će trenutnu potražnju za regulacijom snage u sustavu. Kao treći stup je naravno sustav za dinamičko određivanje prinosne moći vodova, popularno nazvan DTR. Šta je problem kod današnjih nadzemnih vodova? Pa naravno da njihova prinosna moć uvelike ovisi o provjesu, odnosno kolika je udaljenost vodiča, najnižeg vodiča od površine tla. Naravno da taj iznos provjesa ovisi o nekoliko faktora, od kojih su ključni opterećenje koje prolazi, znači kako se zagrijava vodič i vremenski uvjeti koji vladaju na samom trasi voda. I ovo možda ovako izgleda kao jednostavan problem kada se gleda samo na jednom mjestu, međutim taj problem je potrebno riješiti na cijeloj dionici voda kako bi
našli, ajmo reći, najslabije, ono takozvano hot spot točku, gdje je najtopliju točku na samom vodu. I ona ovisi, kao što se vidi, o temperaturi okoline, o brzini vjetra, o solarnoj radijaciji, temperaturi vodiča. Dosadašnja iskustva su pokazala da je to, da taj kritičan raspon naravno se mijenja tijekom vremena i vrlo često, i da su jako velike, da su jako velike razlike između najtoplijeg i najhladnijeg mjesta u trasi voda, a naravno da je nama kritična ona najtoplija točka i ona određuje u principu koliko mi možemo još dodatno opteretiti postojeću tehnologiju u odnosu na današnje statičke vrijednosti koje koristimo. U okviru projekta, dakle, u Hrvatskoj će se taj sustav primijeniti na 320 kV dalekovoda od zakućca Brinja ka Melini. Naravno, zašto tu? Zato što je tu najveća koncentracija obnovljivih izvora, što hidroenergije, što vjetroelektrana, što sunčanih elektrana, koje će nam pomoći da time poboljšamo iskoristivost tih postojećih linija. A u Republici Sloveniji najviše su koncentrirane na granici sa Italijom i Austrijom. Zašto? Zato što imaju najveći izražen tamo problem sa zagušenjima u smislu zagušenja prijenosa snage na tim vodovima. Time, naravno, sa takvim sustavom odgađamo investicije koje su uvijek dugotrajne i nije ih lako jednostavno ni pripremiti ni izvesti, čija je naravno od same ideje do realizacije nekog izgradnje voda prođe i po nekoliko godina, ponekad i 10. Kao četvrtu, znači zadnji stup ovog SingurGrid projekta je taj virtualni prekogranični kontrolni centar. To je da je dodatan, ajmo reći, najoplemenitiji, ja bih rekao, dio projekta koji zaokružuje tu cjelokupnu priču oko unapređenja postojeće infrastrukture, čije su zadaće naravno kontrole napona i optimizacija gubitaka u realnom vremenu, sigurnost prijenosa i naravno podrška daljinskom upravljanju svim novim uređajima koji moraju koordinirano djelovati. U sklopu, naravno, to je jedna softver, principom to je najlakše opisati kao jedan softver, kao jednu aplikaciju, koju ćemo naravno zajednički napraviti istu specifikaciju kolege iz LS-a i mi iz HOPS-a, i imat ćemo jedan softver koji bi trebao pružiti optimalne tokove energije, optimizirati tokove jalove snage, kontrolu napona i naravno biti prilagođen postojećim sustavima, tako da, kažem, naravno izvučemo ono najviše što možemo. Zašto je taj virtualni prekogranični kontrolni centar toliko složen? Zato što uključuje interakciju nekoliko rješenja koje su primijenjene u projektu i zašto ovaj projekt prepoznat od Europske komisije kao jedan izrazito pozitivan primjer i sufinanciran je sa visokim iznosom sufinanciranja, jer u kontrola napona naravno ovisi o postojećim opterećenjima dalekovoda koje mogu biti veće ali niža i mogu naravno da onda DTR tehnologija utječe i na tu kontrolu. Isto tako nekakva planiranje, pravno planiranje proizvodnje i potrošnje, naravno tako isto je jedna ulazna varijabla za taj virtualni prekogranični kontrolni centar, a i sama baterija, znači, može pomoći u tom koordiniranom rješenju tako da se izvuču maksimalni dobrobiti svih primijenjenih rješenja. Šta naravno da svakoga uvijek na kraju zanima koliko to sve skupa košta i koliko je to je. Ukupna naravno vrijednost je ulaganja 88,6 milijuna eura. Naravno, ovih 51%, uvijek se pita kako to 51%, pa operatori sustava su naravno uložili neka sredstva već u samu pripremu projekta koja ne može biti dio sufinanciranja. I kolege u Republici Sloveniji imaju problem sa trafostanicom Cirkovce koja još nije izgrađena, pa su oni tu jednu investiciju izdvojili iz ovog dijela dokumentacije koja je predana za CEF, tako da smo mi otprilike pred CEF fond dali zahtjev za 81 milijun eura i dobili smo 51%. HOPS-u u toj, znači, raspodjeli sredstava je alocirano 13,6 milijuna eura, a LS-u 26,9 milijuna eura. Kolega Tot je naravno već dao jedan prikaz šta smo bili do sada. Naravno, danas smo u 2017. godini. Jako bi ja rekao, aktivno radimo na
izradi dokumentacije, tako da bi veliku većinu opreme koje je potrebno nabaviti u ovom projektu nabavu znači riješili kroz 2018. godinu, jer same komponente trebaju neko vrijeme da se proizvedu od opreme na same lokacije, ispitaju, puste u pogon, tako da očekujemo da bi negdje u 2021. godini završili ovaj projekt koji je naravno za nas jako bitan i složen. Složenost projekta naravno zahtjeva jednu isto tako učinkovitu kontrolu nad svim komponentama projekta, pa tako je i vodstva naravno svih promotora su potpisali ugovor o međusobnoj suradnji na ovom projektu i imenovali, naravno oformili posebna tijela projekta koje će nadgledati da implementacija bude pravovremena, jer naravno to je jedan od temeljnih zahtjeva i isto tako ugovora o darovnici koji smo potpisali. Na kraju bih htio istaknuti još jednu stvar, znači zanimljivo je kako je nastao ime SynchroGrid. Pa u principu nama elektroinženjerima najčešće sinkronost mi smatra odmah sinkronizam, skladno djelovanje, nekakve tehničke karakteristike, što je bila najčešća, uvijek i najčešća poimanje na tu ideju. Međutim, ta ime znači puno više od samog sinkronog djelovanja nekakve komponenti, ono znači rad i skladan rad na projektu svih zaključenih strana, svih promotora i zato ovo C znači Slovenija, N kao end, CRO Hrvatska. Jel? Tako da je to ispalo jako lijepo, taj jedan sinonim je uklopljen u ime projekta, a u principu daje onu najvažniju stvar da projekt će jedno biti izvršen ako naravno svi zajedno na njemu od početka radimo što bi se reklo sa punim intenzitetom i prihvaćamo ga kao našu obvezu da ga završimo pravovremeno i pustimo u pogon, tako bi sve naše izazove u 2021. godini, ja mislim, konačno uspješno riješili. Na kraju, eto, zahvaljujem se svima nazočnima i naravno vodstvu Hrvogranka Sigrea koji je pružilo šansu da predstavimo ovaj za nas jako značajan projekt na ovako otvorenju ovog značajnog skupa. Hvala. Sada će se održati tradicionalna ceremonija dodjele priznanja Hrvatskog Hrvogranka Sigre. Voditeljica protokola je gospođa Nada Kolega, pa evo, molim vas da dodijelite nagrade. Poštovane dame i gospodo, kao što je najavljeno, i ove godine nastavljamo s praksom svečanog protokola dodjele priznanja Hrvatskog Hrvogranka Sigre, koja se dodjeljuje svake druge godine upravo na otvaranju savjetovanja. Podsjetimo da je na 86. sjednici koja je održana u Zagrebu 28. rujna ove godine izvršni odbor Hrvatskog Hrvogranka Sigre jednoglasno usvojio prijedlog studijskih odbora za dodjelu triju kategorija nagrada. To je pohvala za uspješan rad u Hrvatskom Hrvogranku Sigre, priznanje za uspješan rad u Hrvatskom Hrvogranku Sigre te nagrada za životno djelo u stvaranju i radu Hrvatskog Hrvogranka. Prema prijedlogu studijskih odbora Josip Lovrinčević, Nino Vrandečić, Srećko Bojić, Dalibor Škarica, Vlatko Ečimović, Radenko Rubeša i Velimir Ilijanić. Gospodin, čestitamo. Gospodin Josip Lovrinčević, kojeg sam trebala prvo prozvati da dođe po priznanje, je nažalost opravdao svoj izostanak, te će mu pohvala biti uručena naknadno. Stoga pozivam gospodina Nina Vrandečića da dođe po svoju pohvalu. Evo, molim vas samo da se prilikom prihvaćanja priznanja okrenete prema uzvanicima i evo, pričekate sekundu da naš fotograf, eto, ovjekovječi taj trenutak. Zahvaljujemo gospodinu Vrandečiću te pozivamo gospodina Srećka Bojića da nam se pridruži. Čestitamo gospodinu Bojiću na pohvali za uspješan rad. Čestitke još jedanput. Gospodin Dalibor Škarica također je dobio pohvalu za uspješan rad, međutim također danas nije sa nama, pa mu čestitamo na pohvali, a mi pozivamo našeg sljedećeg dobitnika, to je gospodin Vlatko Ečimović, da nam se pridruži za dodjelu pohvalnice. Čestitamo gospodina Ečimoviću na nagradi.
evo malo fotografiranja i video snimaka koji ćete imati priliku poslije svi pogledati na službenim stranicama SIGRE. Biće video uradak cijele ove konferencije kao i sve fotografije. A mi pozivamo gospodina Radenka Rubešu da nam se pridruži. Gospodina Rubeša čestitamo. Pohvala za uspješan rad u Hrvatskom ogranku SIGRE. Čestitke još jednom i pozivamo gospodina Velimira Ilijanića da dođe po svoje priznanje. Evo, hvala lijepa, čestitamo još jednom svim dobitnicima ove hvale vrijedne nagrade i još jednom napomena samo da vas molim da ostanite do kraja programa kako bi na kraju mogli odraditi još jedno zajedničko fotografiranje. U sljedećoj kategoriji dodjelujemo priznanja za uspješan rad u Hrvatskom ogranku SIGRE. Ove godine dobitnici tih priznanja prema prijedlogu studijskog odbora su Josip Študir, Zdravko Pamić, Gordan Mirošević, Niko Mandić, Branko Štefić, Željko Ćosić i gospodin Miroslav Krepela. Nadam se da sam dobro pročitala prezime zbog apostrofa. Na ekranima možete vidjeti kako izgledaju priznanja koje po pravilniku o dodjeli nagrada potpisuje predsjednik Hrvatskog ogranka SIGRE i glavni tajnik. Riječ je dakle o bakrenoj, srebrnoj i zlatnoj paketi. Prvo priznanje za uspješan rad pripada gospodinu Josipu Študiru. Molim vas da dođete na pozornicu da vam se uruči priznanje. Čestitamo. Čestitke gospodine Študiru, a mi pozivamo gospodina Zdravka Pamića. Čestitke gospodinu Pamiću na priznanju za uspješan rad u Hrvatskom ogranku SIGRE. Sljedeću nagradu uručujemo gospodinu Gordanu Miroševiću. Hvala lijepa. Sljedeća nagrada pripada gospodinu Niki Mandiću. Pozivamo gospodina Mandića da mu se uruči priznanje. Čestitke još jednom gospodinu Mandiću. Dobitnik priznanja je i gospodin Branko Štefić, koji također, nažalost, nije s nama, ali obećajemo da ćemo mu uručiti priznanje. Stoga pozivamo gospodina Željka Ćosića da nam se pridruži. Čestitke gospodinu Ćosiću na priznanje. Hvala lijepa gospodinu Ćosiću i sljedeća nagrada u ovoj kategoriji pripada gospodinu Miroslavu Krepeli. Gospodine Krepela, pridružite nam se. Čestitke još jedanput svima nagrađenima u ovoj kategoriji. Večeras se u ovoj dvorani dodjeljuju i najvrijednije nagrade ovog 13. savjetovanja, a to je nagrada za životno djelo u stvaranju i radu Hrvatskog ogranka SIGRE, a dobitnici te vrijedne nagrade su, čitam ih abecednim redom, gospodin Nikola Jaman, Marijan Kalea, Ante Marušić i Jandro Šimić. Pozivam gospodina Jamana, dobitnika nagrade za životno djelo u stvaranju i radu, da vam se pridruži. Uz malo strpljenja dok pročitam nekoliko rečenica iz njegova životopisa. Izvolite, čestitamo. Dakle, gospodin Nikola Jaman rođen je 58. godine. Osnovnu školu i gimnaziju završio je u Đakovu, a elektrotehnički fakultet u Zagrebu 83. godine na smjeru nuklearna energetika. U elektroprijenosu Osijek zaposlio se 85. kao samostalni inženjer. Bio je dugogodišnji rukovoditelj odjela za održavanje,
dijagnostike, pouzdanosti i starenja transformatora. U istoj tvrtki bio je direktor od 2005. do 2012. a nakon toga danas je pomoćnik direktora prijenosnog područja Osijek u HOPS-u do danas. Aktivni je član Hrvatskog ogranka Sigre od 1993. godine, gdje je kao autor ili koautor objavio 20 referata na savjetovanjima i simpozijima. Za dodjelu nagrade za životno djelo u stvaranju i radu Hrvatskog ogranka Sigre predložen je od strane studijskog odbora A2 Transformatori, čiji je redovni član, a obnašao je i dužnost tajnika te predsjednika tog studijskog odbora. Dobitnik je i plakete za dugogodišnji uspješan rad u Sigri, a član je i međunarodnog Narodne Sigre u Parizu od 1993. godine. Gospodine Jaman, čestitamo vam na ovoj hvale vrijednoj nagradi. Hvala lijepa gospodinu Jamanu. Bit će još fotografiranja na kraju i završetku programa. A nagrada za životno djelo u stvaranju i radu Hrvatskog ogranka Sigre pripada i gospodinu Marijanu Kalej. Gospodine Kaleja, molim vas da se i vi pridružite. Evo malo detalja iz životopisa, jako je teško bilo skratiti, da tako kažem, životopise svih nagrađenih, jer bi inače to po njihovom radu stvarno potrajalo. Gospodin Marijan Kaleja rođen je 43. godine u Zagrebu. Srednju elektrotehničku školu završio je u Osijeku, a diplomirao na elektrotehničkom fakultetu u Zagrebu 66. godine radom kao profesora požara. Čitav radni vijek proveo je u Elektroslavoniji Osijek, dakle od 67. do 2008. godine, premda je tvrtka u to vrijeme u nekoliko navrata mijenjala ime, sve do današnjeg HOPS-a. Stručno područje u kojem je najviše bio okrenut na radnom mjestu bila su visokonaponska, rasklopna postrojenja i dalekovodi, rješavajući tijekom radnog vijeka praktično sva pitanja vezana uz njih, od vođenja pogona i održavanja do vođenja izgradnje i planiranja razvoja prijenosne mreže. U stručnim časopisima i na savjetovanjima objavio je preko 100 stručnih članaka i radova, a u elektroprivrednim i drugim novinama preko 300 stručno-publicističkih članaka. Objavio je i stručne recenzije, 10 knjiga raznih autora, a i sam je autor nekoliko knjiga, priručnika, skripti i publikacija. Aktivni je član Hrvatskog ogranka Sigre od njenih početaka, da i ne spominjemo kontinuitet od tadašnje Juko Sigre, bio je i predsjednikom studijskog odbora B4 u dva četverogodišnja mandata, koje su ga ujedno i predložili za nagradu za životno djelo. Evo, gospodine Mesić, molim da uručite nagradu, odnosno zlatnu plaketu, gospodinu Kale. Čestitamo. Čestitke gospodinu Kalevi. A nagrada za životno djelo pripada i profesoru Anti Marušiću, kojeg također pozivam da nam se pridruži dok pročitam također jedan bogati životopis. Gospodin Ante Marušić rođen je 52. godine u Dubrovniku, gdje je završio osnovnu i srednju školu. Diplomirao je na Elektrotehničkom fakultetu u Zagrebu 76. godine na smjeru elektroenergetika. Magistrirao je 86. te doktorirao 94. godine također na Elektrotehničkom fakultetu u Zagrebu doktorskom disertacijom na temu analiza zaštite sinkronog generatora pri prijelaznim asinkronim stanjima. Od 77. godine radi kao asistent u Zavodu za visoki napon i energetiku Elektrotehničkog fakulteta u Zagrebu, a od 95. kao docent. U prosincu 2000. izabran je u zvanje izvanrednog profesora, u siječnju 2006. u zvanje redovitog profesora, a u prosincu 2010. u zvanje redovitog profesora u trajnom zvanju. Uspješno je kao nastavnik na Fakultetu elektrotehnike i računarstva vodio mnoge seminarske radove, 40 završnih radova prvostupnika, 152 diplomska rada, 34 magistarska, 9 doktorskih disertacija.
Sudjelovao je u izvođenju dodiplomske nastave na Tehničkom fakultetu u Rijeci, na Elektrotehničkom fakultetu u Osijeku i Fakultetu elektrotehnike u Tuzli. Objavio je kao autor ili koautor 246 znanstvenih i stručnih djela, istaknuo se sa stručnim i znanstvenim radom na istraživanjima iz područja relejne zaštite, lokalne automatizacije električnih postrojenja s naglaskom na primjeni numeričkih uređaja za zaštitu i vođenje elektroenergetskih postrojenja, jako puno teških tehničkih riječi. Dobitnik je priznanja, zahvalnosti za dugogodišnju uspješnu suradnju i doprinos u razvoju hrvatskog ogranka Sigre, čiji je član od postojanja hrvatskog ogranka 92. godine i član takozvane Pariške Sigre od 2000. godine. Studijski odbor B5 zaštita i automatizacija, čiji je član, ali bio i predsjednik, kao i u tijelima izvršnog odbora Sigre, predložio ga je za ovu posebnu nagradu za životno djelo u stvaranju i radu. Čestitke profesoru Marušiću. Čestitke još jedanput. Sljedeća nagrada za životno djelo u stvaranju i radu hrvatskog ogranka Sigre pripada gospodinu Jandru Šimiću. Gospodine Šimić, pridružite nam se. Magistar Jandro Šimić rođen je 47. u Suzi, općina Beli Manastir. Osnovnu školu završio je u Petrijevcima, a srednju tehničku školu u Osijeku. Diplomirao je na Elektrotehničkom fakultetu u Zagrebu, smjer telekomunikacije još 70. godine. Magistarski rad, analiza elektromagnetske kompatibilnosti određivanjem smetnji zbog električke i magnetske sprege. Nadam se da je tehnički izraz u potpunosti točan. Obranio je 89. godine tu temu na Elektrotehničkom fakultetu u Zagrebu. Od 71. do 90. godine radi u Elektrotehničkom institutu Rade Končar na području elektromagnetske kompatibilnosti. Od 91. do 99. godine također je došlo do promjene naziva, radi u Končar institutu za elektrotehniku na mjestu voditelja laboratorija za elektromagnetsku kompatibilnost. Od 99. godine nadalje je rad u institutu na mjestu upravitelja Zavoda za ispitivanje i certificiranje tehničkih proizvoda. Radio je između ostalog i na brojnim projektima, ali najznačajniji su 19 od njih koji je radio u Končar institutu. Kao autor ili koautor objavio je brojne stručne radove u domaćim i inozemnim znanstvenim publikacijama, a ima i istaknuta stručna aktivnost u više udruženja poput predsjednika tehničkog odbora pri Državnom zavodu za normizaciju u mjeriteljstvo ETO 77 elektromagnetska kompatibilnost. Član je studijskog odbora C4 tehničke značajke elektroenergetskog sustava, čiji je bio predsjednik još u osnivanju hrvatskog ogranka Sigre, koji ga je ujedno i predložio za ovu vrijednu nagradu. Gospodine Šimić, čestitamo na nagradi za životno djelo. Čestitke još jednom svim nagrađenima u kategoriji nagrada za životno djelo i imamo dodjelu još jedne nagrade koju pozivam ovaj put ponovo gospodina Študira. Gospodin Študir je naime dobio priznanje za uspješan rad u hrvatskom ogranku Sigre večeras, ali mu je na zadnjem 12. savjetovanju u Šibeniku nije uspjela se uručiti još jedna nagrada koja dolazi od glavne centrale u Pariške Sigre koju je potpisao predsjednik i glavni tajnik Sigre, gdje se proglašava uvaženim ili istaknutim članom udruženja zbog njegova dugogodišnjeg rada i doprinosa udruženju. Evo, gospodine Študir, ispravljamo malo zakašnjenje od prošle Sigre i čestitamo još jedan put na ovako hvale vrijednoj pohvali. Čast mi je što sam danas ovdje, što se mogu u ime svih nagrađenih za životno djelo te dobitnika priznanja i pohvala uputiti nekoliko riječi zahvale. No moram priznati da mi pisanje ovog govora nije išlo lako. Jer ponajprije moram govoriti u ime dojena Hrosi Gre i Hrvatske elektroprivrede gospodina Marijana Kalea i Nikola Jamana, te Končar instituta elektrotehniku gospodina Jandra Šimića. Zahvaljujem se kolegicama i kolegama koji su prepoznali naša zalaganja i podržali našu želju da Sigra bude na svjetskoj razini i u danima koji nisu bili lagani.
Nije bilo lagano ni sigurno putovati Hrvatskom u veljači 1992. godine, ali smo se u Zagrebu okupili u velikom broju da bi zaključili da mi, članovi Juko Sigre, želimo i dalje raditi, ali sada kao članovi Hrvatskog komiteta Sigre. Nije bilo lagano kada se u HEP-u, Končaru i ostalim organizacijama dva puta krenula svaka kuna prije nego što se potrošila na sponzorstvo, kotizaciju i putne troškove, ali se održava stalnost svih oblika djelovanja naše Hrvatske Sigre, dijelom i našom zaslugom. Da ne duljim, imam poruku svima vama koji ste dobili ili ćete tek dobiti priznanja, nastavite za svojim radom. Prenosite svoje znanja pišući referate i aktivno sudjelujte u radu naših simpozija i savjetovanja. Jednog dana netko od vas će se naći na mojem mjestu. Na kraju moram posebno zahvaliti kolegama gospodinu Marijanu Kaleji i Nikoli Jamanu koji su me nazvali i zamolili da se danas svima vama obratim. Tada, vrlo vjerojatno nisu bili svjesni da su mi omogućili da se na kraju obratim i sa nekoliko vrlo osobnih riječi. Ovu nagradu koju sam danas primio posvećuje jednoj izuzetnoj osobi, također dugogodišnjoj aktivnoj članici Hrvatskog ogranka Sigre, koja me 42 godine bodrila i usmjeravala da postanem ovakav čovjek kakav jesam i koja je zaslužna za to što sam danas ovdje na ovom mjestu. Ovu nagradu posvećujem mojoj predano preminuloj supruzi Milici Guštek Marušić. Još jednom hvala svima. Hvala profesoru Marušiću na ovim divnim riječima, a sada najavljujem još malo uživanja u ugodnom muziciranju naše harfistice Doris Karamatića.